A sada da skinemo ikonicu za naš Counter Strike. Stavit ću vam link od sajta, znači tog gdje se skida te ikonice, znači u opisu ispod videa. Evo ovako to izgleda, znači kada se skine. Ovdje vam znači ima ikonice, imate razne ikonice, ali evo kako da skinete, znači izgledat će vam ovako, znači vi samo kliknite ovdje i instalacija počinje, znači ubrajavanje i tako to. Sada da, znači sve što uradite je da ove što piše folder by ISO, znači prebacite na željenu lokaciju i zatim ekstraktujte, i zatim ga jednostavno otvorite i vidite što se nalazi u tom folderu. Evo ovako. Sada idemo desni klik na našu ikonicu Counter Strike-a, idemo u Properties, idemo ovdje, znači da promijenimo ikonicu, vidite ovdje Merge, zatim gdje ste znači ovaj folder smjestili, otvorite ga i tu imate znači raznih ikonica za vaš Counter Strike. Evo ovako, ja ću staviti na primjer ovu, znači vidite ok i ok, i vidimo da se polako, evo ga, ikonica se promenula. Sada sljedeće je da vam pokažem kako da ubacite znači skinove u vaš Counter Strike. Znači većina vas to zna, znači većina je čula za taj sajt, a taj sajt se zove Game Banana. Znači evo kako to izgleda. Znači većina vas zna da će otprilike skinuti znači pušku ubaciti u taj folder models, ali evo ja ću da pokažem znači kako se ubacuje. Evo ovako, izaberite na primjer metode najnovije objave, znači ovih puški i ovih modela, a imate ovdje sa strane, znači ako birate kalaš, ovdje sve snajper, C4 bombe i tako to. Evo ja ću kliknuti na kalaš, ključe se. Imamo ovdje raznih kalaš, izaberemo znači željni kalaš koji hoćete. Ja ću no bar nešto. Znači idete na ovo zeleno download i onda imate spustite dole malo i ovdje piše download, tu kliknete i sačekate da se skine. Evo ga, i skida se, znači. Sad ću vam otvoriti folder u kome taj skin čekamo i evo ga. Sada uđete u folder, znači Counter Strike, evo ja ću sada ući ovako, Funk Target, i otvorimo znači folder sa strike. Otvorimo sad models i ubacimo sve ovo što se, znači ove tri zadnje, znači ubacimo što se završava sa MDL, znači sve ubacite u taj folder sa strike, u models, pardon. Idete jest all i znači sada trebamo da prenesemo zvukove, znači od ovog kalaša. Kako to raditi, nađite folder, evo ga, ovaj, i sada ovdje znači weapons i prebacimo znači ovo dvoje ovdje. Idete jest all i znači uspjeli smo da ga prebacimo. Što još ima zanimljivih, znači zanimljivih stvari ima na ovom sajtu. Vidite, imate na primjer za, možete na primjer da skidate mape, da menjate odjeću, na primjer
terorista kantera ili tako, da mijenjate znači sprejove, te pečate ili kako već, možete da mijenjate znači izgled oružja, da stavite razne efekte i te druge stvari. Evo vidite, možete krv promijeniti, možete znači razne stvari. Ja sad nemam vremena, ja sam znači pokazao kako se skida i to. Sada da uđem, da isprobamo naš Counter Strike. Sad ću vidjeti kako izgleda taj Counter Strike koji instalirali. Nismo skidali. I evo vidimo da se znači početna slika promijenila kao što i jesmo uradili na početku. Sada će se malo sporije paliti, ali to je prvi put svakome, znači tako sporije pali. I sada čekamo znači da nam se u potpunosti prikaže slika i evo ga. Sada na primjer kliknete na željenu, evo muzika je znači tu kao što smo i uradili, mada vi to ne čujete u klipu zato što sam ja isključio znači zvuk od igrica, ali vi ćete to sigurno čuti na vašem znači računaru ili kompjuteru. Evo vidite sad na primjer kako izgleda ta menu mapa. Vidite, slova su promijenila, ovo smo promijenili, sve je providno. Znači vidite za mape kako to sve izgleda, options, vidite, i znači ostalo. Sad ću izaći da vam kažem kako da napravite instalaciju za ovaj Counter Strike, na primjer za vaš Counter Strike koji budete vi instalirali na vaš, koji budete vi znači napravili. Ako vam se baš bude svideo znači taj vaš Counter, možete da lijepo napravite instalaciju i znači da uvijek imate instalaciju, da možete uvijek igrati. Znači program se zove Install Creator. Ako neko ne zna kako da ga instalira, znači kako da ga pokrene, imate u mojim znači videima na mom kanalu, samo to pogledajte. Dobro, sad ćemo startujemo ovaj program Install Creator. Vidimo ovdje da nam se pojavilo nešto. Idemo znači next i sada nađete folder znači tog našeg kantera gdje ste ga instalirali, znači folder, ne ikonicu ili tako nešto. Evo ga, to je taj folder i idemo ok. Znači idemo next i ovo koja je sada na instalaciju koju želite jezik, ovo napišite ime znači instalacije, ne znam, sada ja lupam na primjer ime. Ovo ako budete velika ili mala instalacija, znači to mala, neću sada ništa da uličavam pravim. Znači idete ovdje next i ovdje napišete nešto o Counteru vašem, tako to, da li se slažete, bla bla bla. Ja to neću sada da ništa diram, idem next i ovdje znači ako želite da vaša instalacija znači ima taj tu, kako da kažem, tu ikonicu, znači tu izaberete lijepo i i selektujte, ta će znači ikonica da bude kada budete instalirali i tako to. Znači ja to neću sad ništa ediram, ovo idete next i ovo ako ćete budete install znači program i idete finish. I sada će ovo malo duže da traje, znači obrađuje sve podatke koje ima na vašem djelu ovdje gdje hoćete znači da
bude instalacija gotova, napišemo na primjer ccjob, idemo save i evo ga ovdje izašla je, znači ovdje instalacija još ne pravo, znači sve u ovu koliko I to je to. Nadam se da ste nešto naučili i da ste napravili svoj Counter Strike. Bio je to još jedan Džape tutorial, vidimo se u narednoj epizodi, do tada doviđenja.